Dobar dan, danas ćemo rješavati pismeni ispit iz osnova elektrotehnike tehnike 1, datuma 29.1.2018. Nešto svježe. Pa ajmo krenuti odmah s prvim zadatkom. Zadatak kaže sljedeće. Na kojoj je udaljenosti od tramvajske žice kojom teče struja od 100 ampera magnetsko polje jednako zemljinom magnetskom polju, ha, zemlja je 16 ampera po metru. I onda još nas pita kolika je sila po metru dužine, po iznosu i smjeru između dviju paralelnih tramvajskih žica na međusobnoj udaljenosti od 5 metara, s tim da mi struja teče u suprotnim smjerovima. Dakle, imamo ne tako kompliciran zadatak, sa malo više pod pitanja, pa vam krenuti redom. Dakle, prvo, da ponovimo, na kojoj udaljenosti od tramvajske žice? Dakle, imamo nekakvu žicu, ja ću tu skicirati sa, ajmo ovako, recimo neka ona u ovom slučaju ide u ploču, ne znamo koliko je duga. Znači, na kojoj udaljenosti od tramvajske žice kojom teče struja od 100 ampera, znači ova struja i, magnetsko polje jednako zemljenom magnetskom polju. Dakle, ova struja, ona teče kroz tu tramvajsku žicu, iskreno u ovom trenutku je smjer njezin nebitan koji teče struja, i oko nje na određenoj udaljenosti R, znači neka ploha, u ovom slučaju bi to bio valjak, na udaljenosti R ili D, kako god to označavate, se stvara nekako magnetsko polje i postavlja se pitanje koliki je R da to magnetsko polje bude jednako polju, magnetskom polju Zemlje, jel ti 16 ampera po metru. Dakle, ono što je bitno, rekli smo već prije, prepoznati koji model iskoristiti. Ovdje se očito radi o nekakvom beskonačnom dugom vodiču. Jel vam ovdje dužina nije zadana, beskonačnom dugom vodiču u kojem proteče struja i računanjem magnetskog polja u njemu. I to je zapravo stvar poprilično jednostavna. Znači, polje takvog jednog vodiča, beskonačno dugog, se računa kao omjer struje i 2πr, gdje je r udaljenost od tog vodiča. Znači, na cijelom R-u, znači na cijelom ovom polimeru, neovisno u kojem području, je polje magnetsko isto. Dakle, jedno što ne znamo R. Ovaj H, to jest polje, mora biti ovo polje Zemlje, to što nam je već zadano, dakle 16. Jednako je struja je 100 ampera, imamo 2π kroz R. I iz toga možemo zaključiti da R treba biti, znači ako ga prebacimo ovdje, 100 kroz 2 kroz pi i ovdje bacamo dolje 16. Kada se to ukuca kalkulator malo proračuna, ono što dobijemo je 0.995 metara ili ti 99.5 centimetara, znači otprilike. Dakle, na udaljenosti od skoro metra je od magnetsko polje koje stvara struja koja protiče kroz ovu žicu kojom se napaja tramvaj od 100 ampera, jednako 16 ampera po metru. Znači, ništa pretjerano komplicirano. Drugo potpitanje je bilo, a kolika je sila po metru dužine, po iznosu i smjeru između dviju paralelnih tramvajskih žica na međusobnoj udaljenosti 5 metara. Dakle, sada malo proširujemo cijelu priču. Znači, ovdje smo nacrtali jednu žicu, sada dodamo drugu. Znači, one su paralelno smještene, između njih udaljenost nekakva, nazivamo to recimo D je 5 metara. Znači, kolika je sila po metru dužine, znači gledamo kao da su one duge 1 metar. Po iznosu i smjeru, znači ne zanima nas ta sila i po smjeru i po iznosu. Između dviju paralelnih tramvajskih žica na udaljenosti od 5 metara, s tim da im struje teku u suprotnim smjerovima. Dakle, ako smo recimo ovo stavili da je ovako, onda ćemo ovo staviti da izlazi. Okay. Znači, ono što je bitno, da im struje teku u različitim smjerovima, neovisno koja u kojem smjeru teče. Pa dobro, ono što se trebamo podsjetiti je sad, ili to znamo na pamet ili možemo rasuditi. Ajmo prvo na pamet prokomentirati. Međusobna sila između dva paralelna vodiča, ako im struja teče u suprotnim smjerovima, bi trebala biti odbojna. Dakle, sila bi bila ovakva nekako. Znači, recimo neka ovo bude designacija 1, neka ovo bude designacija 1 prvi vodič, drugi vodič. Ovo je sila F2.1, ovo je sila F1.2. Što po tim mislim? Ovo je sila kojom drugi vodič utječe na prvi, a ovo je sila kojom prvi vodič utječe na drugi. One su po iznosu iste, ali smjerovi vidimo različite. Znači, bitno je konstatirati da je sila odbojna.
E sad, ako niste sigurni kakva je sila, to možete, to isto možete odrediti. Kako točno? Znači, ova sila, ova struja, isto kao što i stvara polje, automatski, mislim, to znači podrazumijeva da stvara nekakvu magnetsku indukciju. Smjer kojim ova struja stvara magnetsku indukciju u onom vodiču je određeno pomoću pravila desnog vijeka. Dakle, palac ide u smjer struje, prsti pokazuju smjer magnetske indukcije. Dakle, ova struja, to je ovaj vodič, stvara magnetsku indukciju tu prema, direktno prema dolje. Znači, ovo je magnetska indukcija B1 i to je njezin smjer. Isto tako, ova struja, znači palac u smjer struje, u ovom vodiču stvara magnetsku indukciju također prema dolje. I to je dosta bitno da koristimo stalno desnu ruku, a ne, da u kojem slučaju ne pomiješate i koriste lijevu. Dakle, ovo je B2. Dakle, sada pobrišimo silu, to ćemo sad opet zaključiti kojeg su smjera. Dakle, imamo, u ovom vodiču imamo struju koja teče u ovom smjeru i magnetsku indukciju koja je prema dolje. Tu magnetsku indukciju stvara ovaj vodič. Sad se postavlja pitanje kojeg je smjera sila kombinacijom ti dviju faktora. Struja i magnetske indukcije. I tu smo rekli da je sila uvijek mora biti okomita na oba ova vektora. Dakle, imamo vektor prema unutra, imamo vektor prema tamo. Realno postoje samo dva vektora koja su okomiti na ta dva vektora. To je ovaj jedan prema tamo i jedan prema tamo. Što čini veliku razliku, ili privlačno ili odbojno. I to određujemo, pravilo možemo čak koristiti pravilo lijeve ruke. Dakle, prsti idu u smjer struje, a dlano krećemo tako da magnetska indukcija ulazi u njega. Znači, kao što idemo, magnetska indukcija nam pada direktno u dlan, prsti su u smjer struje, što znači da nam palac pokazuje smjer rezultante sile. I to je F2.1, ili ti sila koja na drugi vodič utječe na prvi. Isti način razmišljamo primjenimo na ovaj vodič. Dakle, prsti u smjer struje, opet krucijalno da koristimo lijevu ruku, prsti u smjer ruke, prsti u smjer struje, magnetska indukcija neka upada u dlan i palac pokazuje rezultantnu silu. F1.2. I opet dolazimo do rezultata da je sila odbojna. To bi bio znači test smjer sila. Znači, ili ste zapamtili na pamet da kod paralelnih vodiča kad je struja različitih smjerova je sila odbojna, ili ste mogli odrediti pomoću kombinacije pravo desnog vijeka i pravo lijeve ruke i poznatih već zakona da su sile odbojne. Svako, uglavnom, ovo su njihovi smjerovi. Sad samo ostaje da odredimo njihov iznos. Iznos ne bi trebao biti kompliciran, znači kad imamo dva paralelna vodiča, sila među njima, a to je ova tu koja je jednaka, znači svaku stranu, se određuje kao mi 0 i znači, obično je I1 puta I2, ako su struje različite, u ovom slučaju nisu različite, pa je zapravo I na kvadrat, kroz 2pi D, gdje je D njihova međusobna udaljenost. Gdje je minula naša konstanta, koju obično znači, koristimo 4pi puta 10 na minus 7. Kada to proračunamo, dobijemo da je njihova međusobna sila, koja je u ovom slučaju odbojna, jednaka 0.4 milinjutna. Za 1 metar, aha, tu mi fali, puta L, tako je, puta L, ali L nam je ovdje nebitan, jer računamo po metru duljine. I to je cijeli zadatak. Ono što je bilo bitno je nacrtati to i probati malo zamisliti o čemu se radi. Pogotovo kod ovog drugog dijela zadatka, opet kažem, dobra skica je ključ rješavanja uvijek ovakvih tipa zadataka. To je to. Slijedi drugi zadatak iz istog ispitnog roka. Dakle, zadatak broj 2. Zadatak kaže sljedeće. U vrhovima kvadrata stranice 0.1 metra nalaze se 4 jednaka pozitivna naboja, naboja Q je jednako 0.1 nanokulona. Dakle, rekli smo A je 0.1 metar. Ajdemo to malo nacrtati. Znači, imamo kvadrat, evo, otprilike ovako. Prestavamo ga nacrtati veće da nam bude lakše. A može tu. Imamo 4 naboja. Dakle, u vrhu imamo nekakvog kvadrata. Dakle, ove stranice su otprilike A. Čak je i slika relativno ok ispala. Dakle, u vrhu imamo kvadrata stranice 0.1 metra. Nalaze se 4 jednaka pozitivna naboja od 0.1 nanokulon. Koliki je potencijal u točki T koja se nalazi u centru tog kvadrata?
Dakle, u centru tog kvadrata, znači na sjecištu dijagonala, se nalazi neka točka T i nas zanima potencijal u toj točki T. Koja se nalazi u centru tog kvadrata? T. Potencijalna energija naboja QT, znači ako se tu nalazi QT, koji je jednak 1 nanokulon, koliko bi bila onda njegova potencijalna energija? Znači, V od T. Te još dodatno pitanje, a iznosi smjer električnog polja u točki T ako izuzmemo QT iz sustava? Ok, pa ajmo prvo sve što možemo napraviti bez QT-a pa ćemo ga onda ubaciti. Dakle, kad imamo samo sustav ova 4 naboja, zanima nas potencijal u točki T i zanima nas električno polje po iznosu i smjeru u točki T. Ok, ono što bi trebalo biti vidljivo iz slike, malo ćemo prokomentirati, znači generalno potencijal nekog naboja računamo kao KQ kroz R. Znači, naša konstanta, količina naboja i ovisi direktno udaljenosti. S obzirom da se točka T nalazi na jednakoj udaljenosti od svih ovih točaka kojima se nalaze naši naboji, i s obzirom da su ti naboji isti, to znači da će svaki taj naboj stvarati jednak potencijal ove točke. Što znači da će ukupan potencijal u točki T biti zapravo 4 puta naboj svakog, to je 4 puta potencijal svake ove točke zasebno. Što znači da jednostavno izračunamo ovaj potencijal, pomnožimo ga 4 puta, dobili smo phi od T. Ovo nam ispada, aha, prije toga bi definitivno mogli izračunati R. Da. Znači, udaljenost od naboja do točke T je, pa trebalo biti jasna, koliko je R? R je pola ove dijagonale ovog kvadrata, znači pola te dijagonale, a dijagonala ovog kvadrata je A korena iz 2. Znači, to nam je ova udaljenost. I ona je jednaka, znači udaljenost od točke T do samo naboja, ona je jednaka za svaki ovaj naboj. R nam tu ispadne cirka 0.707 metara. Kada taj broj uvrstimo ovdje sa konstantom K i nabojem Q, dobijemo da je potencijal koji stvara jedan naboj u točki T jednak 12.728 volti, zakruženo na 3 decimale. I sad, potencijal nije vektorska veličina, on je skalarna, dakle samo pomnožimo još 4 puta i dobit ćemo phi od T. Phi od T nam je znači 4 puta ovaj broj, 50.912 volti. I to je potencijal koji stvara ovaj sustav 4 naboja u točki T. Dobro, ajmo pogledati što je sa poljem. Ovo ću malo pobrisati da bude jasnije šta se dešava. Znači, za razliku od potencijala, električno polje je vektorska veličina. Tako da trebamo malo pogledati smjerove. Sva 4 naboja su pozitivna, što znači da je električno polje u točki T uvijek od naboja prema točki, znači od tog naboja. Znači, ovaj tu naboj, i tu ne bi bilo loše da se značite pozicije da bude vam lakši život. Znači, 1, 2, 3, 4, ja sam recimo u smjeru kazajke na satu, ali apsolutno sve jedno koji smjer odaberete. Dakle, naše polje u točki T će biti zbroj polja svih ovih pojedinačnih naboja. Znači, E1 plus E2 plus E3 plus E4. Dakle, ovaj naboj u točki T stvara polje od njega, znači u ovom smjeru. Ovo je, evo jedan. Ovaj naboj u točki T stvara polje od sebe opet, u ovom smjeru, E2. Ovaj naboj ovdje, znači od sebe opet, i ovaj naboj ovdje, evo od 4. Ono što vidimo, da su oni zapravo u svim smjerovima po ovim dijagonalama ovog kvadrata. Ono što isto znamo o polju, da ovisi o količini naboja, ovisi o udaljenosti i dobro, nekim konstantama, ali ovo su dvije glavne stvari. Opet, isto koliko potencijala, naboji su jednaki, udaljenosti iste, što bi značilo da su skalarno ova polja jednaka. E sad, uzimajući u obzir ovo tu, da su skalarno jednaka, i uzimajući u obzir našu sliku koja nam vrlo jasno govori da su E1, na primjer E3, totalno suprotnog smjera, to znači da se oni poništavaju, znači ovo plus ovo je nula, isto tako E2 i E4, kad se zbroje, su nula. Vidimo da se zapravo sva naša polja kad se zbroje jednaka nula. Nula volti po metru. I to je
naše polje u točki T. Dakle, jako je bilo bitno skicirati i utvrditi smjerove polja. I ostaje nam samo jedno pitanje za kraj. Kolika je potencijalna energija naboja QT ako se on nalazi u središtu našeg ovog sustava? To je jednostavno. Znači, to je umnožak njega i potencijala tog sustava u točki T kojeg smo već tu izračunali. Znači, isto ovo samo puta jedan nanoklon, što znači da je potencijalna energija jednaka 50.912 nano džula. Eto. I to je sve o drugom zadku. Zadatak broj 3. Ovako, imamo nekakav dvoslojni kondenzator. S tim da su slojevi, znači nije tipičan dvoslojni kondenzator, jer nisu slojevi serijski spojeni, nego možda bi trebalo biti jasno, možda paralelno. Znači, ovo je površina S1, ovo je površina S2 i taj naš kondenzator dvoslojni je spojen na nekakav izvor napona E. I udaljenost između tih ploča je zadana sa D. Sad zato kaže sljedeće. Dvoslojni kondenzator ima dielektrike. E od R1 je 12, E od R2 je 9. Površine ploče su S1 20 cm kvadratnih, S2 je 40 cm kvadratnih. Ispoljen je napon od 1 kV, dakle E je 1 kV. Te nam je D zadan sa 0.5 mm. Odredite električna polja E1 i E2, dakle električna polja u dielektricima, te promjenu kapaciteta, znači nekakav delta C, s obzirom na slučaj kada kasnije prvi dielektrik ispunjava cijeli kondenzator. I zadatak je da to izrazimo u postocima. Dakle, u prvom slučaju imamo ovako složen kondenzator, u drugom slučaju nam samo ovaj jedan dielektrik ispunjava cijeli kondenzator. Ok, ono što treba odmah primijetiti jest da, ovo nije tipičan dvoslojni kondenzator, znači naši dielektrici nisu spojeni serijski, već paralelno. Znači to kad bi zamišljali kao nekakvu mrežu, to možemo slovno skicirati ovako, radi malo lakšeg razumijevanja. I ovo C1, ovo C2, ovo naš izvor E. Što znači da kad ćemo računati ukupan kapacitet, pošto su oni spojeni paralelno, kapacitet će se zbrajati. Isto tako, pošto su spojeni paralelno, to znači da su im polja jednaka. Zašto? Pa, znači, polje u kondenzatoru računamo kao... To jest, napon bi izražavali kao umnožak polja i duljine između ploča, to jest udaljenost između ploča, gdje bi onda polje bilo jednako odnos između napona i razdaljine između ploča. S obzirom da su, opet kažem, ovi dielektrici spojeni paralelno, napon na jednom, to je jednak, napon na jednom jednako napon na drugom, iz čega nam proizlazi da su nam polja automatski ista. Samim tim razmišljam, znači E1 i E2 isto. Ono što vidimo jest da možemo odmah izračunati polje. Polje je, znači E1 jednako je E2, jer napon na njima nam je jednak. E kroz D. I nemojmo zabraviti sve jedinice prebaciti u SI sustav. Znači, ovo je 0.5 mm, to je milimetar su 10 na minus treću, pošto je 0.5, znači 5 puta 10 na minus četvrtu metara, a površine ploča su nam 20 cm kvadratnih. Dakle, to je 20 puta 10 na minus četvrtu metara kvadratnih i 40 puta 10 na minus četvrtu metara kvadratnih. Dakle, imamo ovih 1000 kroz 5 puta 10 na minus četvrtu. Za polja dobijemo da su jednaka 2 puta 10 na šestu volti, znači poprilično veliko polje, znači na to, znači volt po metru. I time smo izračunali polja. I polja se ne mijenjaju neovisno slučaju, znači kad imamo jedan dielektrik, kad imamo dva, sve jedno je, znači napon je isti na kondenzatoru, udaljenosti međusobno između ploča se ne mijenjaju, tako da je polje jednako. Ono što nas zanima je kako se mijenja kapacitet kondenzatora.
Pa pogledajmo. Znači, u prvom slučaju očito da ćemo računati kapacitet za oba zasebno, ovisno o materijalu. Dakle, imamo R0, znači naša konstanta, E od R1 puta, dakle, S1 kroz D1. Znači, kapacitet zapravo nam ovisi o našem dielektriku, o veličini tog kondenzatora i udaljenosti ploča. D1 i D2, znači udaljenost za svaki dielektrik će biti ista i to je ova D. Razlike u dielektriku, konstanti njezina i veličini ploče. Dok će nam C2 biti jednak E0, E od R2, puta SO2 kroz D. Za kapacitete, tako gledajući, dobijemo sljedeće brojke. 0.425 nanofarada za kapacitet broj 1, te za kapacitet broj 2, 0.637 nanofarada. Kada se te dvije veličine zbroje, znači za prvi slučaj, C1 plus C2, dobijemo da je to sve jednako 1.062 nanofarada. Znači ukupan kapacitet ovog tu spoja. I to je naš prvi slučaj. Šta se desilo nakon toga? Rekli smo, cijeli kondenzator ispuni samo dielektrik broj 1. I onda ima jedan ukupan kapacitet, znači nemamo dva dielektrika. Možemo to znači sa C crtica ili nekako drugačije, kako želite. Dakle, E0 i puta E od R1, pošto samo dielektrik broj 1 ispunjava naš kondenzator, ukupna površina ovdje ploča, ne smijemo zaboraviti, je S1 plus S2. Udaljenost između ploča ostaje ista, znači D. Tako računajući kapacitet, dobijemo da je on jednak 1.275 nanofarada. I sad samo ostaje izraziti promjenu. Znači, ovo je prvi slučaj, ovo je drugi. Kako izražavamo onda promjenu? Znači, delta C u postocima. Ajmo, budemo izprisali ovo. Ćemo tu. Delta C u postocima jednako je C crtano minus C kroz C puta 100. Tako gledajući, ono što ćemo dobiti, a i što vidimo da je promjena je pozitivna, ali kapacitet je narastao. I točno ispadne 20.056%. Dakle, pozitivna promjena. I to je rješenje tog zadatka. Znači, ključno je bilo primijetiti kako izgleda naš kondenzator, to da je, ima dva sloja, to je istina, ali su spojeni paralelno. Kad to shvatimo, onda shvatimo da su polja ista i shvatimo da nam je ukupan kapacitet zapravo zbroj kapaciteta. I onda isto tako treba shvatiti što se dešava nakon toga, da sad imamo samo jednoslojni kondenzator u drugom slučaju i njega proračunavamo na sljedeći način i ne smijemo zaboraviti da je površina tih ploča sad zbroj veličina S1 i S2. I dalje nije komplicirano. To je to. Zadatak broj 4. Dakle, imamo nekakvu mrežu. I ona izgleda nekako ovako. Dakle, ovo je E od 1, R od 1, R od 6, ovo je točka A, E od 3, R od 3, R od 5, imamo E od 4, točka D, E od 2 i R od 2. Zato kaže sljedeće. Izvori elektromotorne sile. Oni su nam zadani. E od 1 je 50 V, E od 2 je 35 V, E od 3 je 6 V, E od 4 je 8 V. I otpornici, E od 1 je 300 Ohma, E od 2 je 100 Ohma, E od 3 je
200 ohma. R od 5 je 100 ohma. R od 6 je 400 ohma. Dakle, izvor elektromotorne sile i otpornici vezani su u strujni krug kao što je prikazano na slici. Odredite radnu snagu spoja i napon između točaka U, A, D. Dakle, imamo nekakav spoj gdje imamo zapravo zadano apsolutno sve. Znači sve elemente, sve izvore, znači 1, 2, 3, 4, 4 izvora i naših 5 otpora, 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, svih 5 otpora, svih sva 4 izvora. I od nas se traži ukupna radna snaga i napon, tj. Razlika napona, tj. Razlika potencijala između točaka A i D. I sad, pitanje naravno koju metodu primijeniti. I tu zapravo najbitnije je shvatiti sljedeću stvar. Znači, i za UAD teoretski nam treba samo jedna struja. Znači, ako znamo ovu struju, možemo izračunati pad napona između dvije točke. Ili ova tu struja. Ali, s obzirom da zatak od nas traži ukupnu radnu snagu, to bi zapravo značilo snagu, radnu snagu svih otpora. To ipak znači da ćemo morati znati struju u svim granama. Ako ćemo morati znati struju u svim granama, to znači da recimo metode tipa Thevenin otpadaju. Superpozicija nam isto ne bi baš bilo nešto super veselo, jer imamo previše izvora, znači 4 izvora, to znači da bi trebali gledati utjecaj 4 različita elementa, znači puno bi računali. Što znači da nam ostaje ili napon čvorova ili konturne struje. Pa ako pogledamo takvu situaciju, analiziramo, znači imamo 1, 2, 3, 4 čvora, s tim da čak ovdje znamo razliku potencijala, onda bi mogli recimo sa potencijalom čvorova imati dvije jednadžbestrine poznanice, a konturnim strujama bi imali tri jednadžbestrine poznanice. E sad, s konturnim strujama bi imali jednu, ali već smo pričali do 3 je ok, do 3 možete ubaciti bez problema kalkulator i izračunati automatski. A činjenica je da ako imate odmah struje, odmah možete izraditi sve ovo. Dok ako imate razliku potencijala čvora, još morate to iz toga dobiti struje. Tako da probajte doma s razlikom potencijala čvora, čisto da provježbate, rezultate morate dobiti iste, a mi ćemo sad tu konturne struje izabrati. Dakle, ako uzmemo konturne struje, ja sam ih uzeo ovim smjerom, čisto sve smjerom kazika na satu, znači I od A je ovo tu, I od B konturna struja ovdje. I imamo I od C, neka bude ova tu konturna struja. Imamo te tri konturne struje. Onda postavimo naše jednadžbe drugog Kirchhoffovog zakona koji se odnose na njih. Dakle, struja I od A prolazi kroz elemente R1, R5 i R6. U toj konturi još na elemente R6 i R5 utječu dvije druge konturne struje. Dakle, na R5 utječe konturna struja od B. Što to znači utječe? Ona stvara pad napona na tom elementu. Ona stvara pad napona na tom elementu suprotan od toga koje stvara I od A. Tako da njezin utjecaj će biti negativan. I od B puta R od 5. Te imamo struju I od C konturu, koja stvara pad napona na R6 suprotan od onog koji stvara I od A. Znači, opet, njezin utjecaj će biti negativan. I to je suma svih padova napona na ovoj konturi koji stvaraju te struje. I to je treba biti jednako elektromotornim silama u toj konturi. Imamo ovaj element i ovaj. Oni su u istom smjeru, dakle E1 plus E4. Na isti način raspisujemo ovu konturu, tj. Ovu konturu. I od B stvara padove napona na elementima R5 i R3. Na tim elementima padove napona stvaraju konturne struje I od A i od C. Obje u suprotnom smjeru. Dakle, onda minus I od A puta R od 5. Minus I od C puta R od 3. Jednako, znači sve elektromotorne sile u toj konturi, samo jedna, ona u smjeru kretanja struje I od B, dakle E od 3. Treća kontura, imamo konturnu struju I od C, ona stvara padove napona na elementima R2, R3, R6.
I u toj konturi padove napona ostvara na tim elementima konturna stroja od B, znači na elementu R3 i konturna stroja od A na elementu R6. Sve suprotno u smjeru kretanja od B, znači utjecaj je negativan. Dakle, minus I od A puta R od 6 minus I od B puta R od 3. I onda gledamo još opet elektromotorne sile u toj konturi. Dakle, u smjeru kretanja, ako pratimo, vidimo E4, E3, E2, ali sve su suprotnog smjera. Tako da mora biti minus. Minus E2, minus E3, minus E4. I sada da se prokontrolira da je to dobro se napisao. R1, R5, R6, R5, R6, dobro je. R3, R5, to je sve ok. I ovo je sve ok. Znači, ništa nisam fulao. Možemo sad recimo ubaciti brojeve i dobiti naš sustav jednadžbi koji trebamo riješiti. Kada ubacimo ove tu broje unutra i malo to sredimo tako da i od A bude prvi, od B drugi, od C treći, da dobijemo lijep sustav, dobijemo sljedeće izraze. 800 i od A minus 100 i od B minus 400 i od C jednako je 58. Minus 100 i od A plus 300 i od B minus 200 i od C jednako je 6. Minus 400 i od A minus 200 i od B plus 700 i od C jednako je minus 49. Sad smo dobili sustav tri jednadžbi s tri nepoznanicama i to znamo zapravo riješiti ili ručno ili kalkulatorom, kako god želite. Ono što dobijete, dobijete rješenja. Ja ću ih tu napisati. I od A ispod ne, 20 mA. I od B ispod ne, minus 30 mA. Te i od C je 60 mA. I time smo dobili naše konturne struje. E sad, možete te konturne struje još razviti u struje grana. Znači, ove sve struje u granama možete imenovati, je I1, I1, I2, I3, I4, I5, I6 itd. Ali iskreno nema potrebe za ovo što trebamo izračunati. Zašto? Pa pogledajmo. Znači, ajmo za početak s onim lakšim. U, A, D. Znači, od A prema D krenemo bilo kojim putem. Recimo, ovako. Činjenica je da na ovom elementu stvara pad napona samo jedna konturna struja, to je I od C. I to je zapravo struja te grane. Tako da to odmah možemo izraziti. U AD je jednako I od C puta R od 2 minus E od 2. I to nam onda ispadne. To nam onda, to se ispričavam se, plus E od 2 nalazimo na plus. Tako je, znači plus E od 2. To nam ispadne ravno 41 volt. Da, znači nalazimo na plus pa je plus E od 2. Ravno 41 volt. Radna snaga je malo kompliciranija, ali ne puno. Zašto? Ovo ću sad pobrisati da tu mogu raspisati. Dakle, mi teoretski trebamo izračunati radnu snagu na svakom otporniku zasebno. To možete napraviti sa strane ili jednostavno možete zapisati. Ja ću to ovako zapisati. Znači, to je zbroj svih radnih snaga na ovim elementima. Znači, imamo otpor A 5 komada. Znači, teoretski to je P od 1 plus P od 2 plus P od 3 plus P od 5 plus P od 6. Gdje bi? Radna snaga na otporu 1 bila struja koja prolazi kroz otpor R od 1, a to je koja u ovom slučaju ako pogledamo, to je ova tu konturna struja jedina. Ona stvara pad napona njemu, znači to je I od A na kvadrat puta R od 1. P od 2. Radna snaga je na otporu R2. Jedina konturna struja koja prolazi kroz njega je I od C. Dakle, I od C na kvadrat puta R2. P od 3. Kroz njega pak prolaze dvije konturne struje. Dakle, jedna u ovom smjeru, druga u suprotnom smjeru. Sad, znači ukupna struja koja prolazi kroz njega je recimo I od B minus I od C, minus I od suprotnog smjera, na kvadrat puta R3.
E sad, tu se ne trebate opterećivati da li je to i od C minus i od B ili i od B minus i od C, ali onako, onako ta se rezultat kvadrira. Tako da će svako biti pozitivan broj. Isto tako promatramo P od 5. P od 5 znači radna snaga na otpor R od 5. Dakle, isto kroz njega prolaze dvije konturne struje, i od A i od B u suprotnom smjeru. Dakle, ukupna struja i od A minus i od B, ili opet napominjem i od B minus A, svejedno je, puta R od 5. Imamo P6, znači radna snaga na ovom otporu, imamo na njega utječe struja i od A i od C u suprotnom smjeru. Dakle, i od A minus i od C na kvadrat puta R od 6. Možete ih izračunati sa strane ili možete se ubaciti u jednu nađbu. Svako kad to napravite, ukupna snaga ispadne 2.99 W. I to je rješenje ovog zadatka. Znači, ono što je bilo jako bitno, jest primijetiti što trebamo izračunati, shvatiti da za to trebamo znati sve struje u svim granama i onda iz toga automatski dolazi ideja koju metodu koristiti. Kažem, ja sam tu iskoristio konturne struje, jer su nam direktno primjenjive zbog toga što moramo stvari izračunati. Ali možete doma probati sa naponom čvorova, čisto da vidite kako će vam to ići da provježbite metodu. I to je sve od četvrtog zadatka. I za kraj, zadatak broj 5. Prvo ću vam skicirati skicu, pa ćemo dalje komentirati. Dakle, imamo nekakav zatvoreni vodič. Struja teče u smjeru kazaljki na satu. Dakle, i ovdje, onda je ovdje ide ovako. Znači, znamo da je ovo tu A, ovo tu je isto A, znači ovo je nekako sjecište dijagonala, ovo je kut alfa 1, ovo je kut alfa 2. Zato kaže sljedeće. Struja I teče po zatvorenom vodiču prema slici. Odredite indukciju B. Po iznosu i smjeru, u središte te konture, znači nazovemo ovo S, središte te konture, nas zanima po iznosu i smjeru magnetska indukcija tu. Zadano je A jednako 30 cm, dakle odmah to u metre bacite, 0.3 m. Alfa 1 i alfa 2 su isti, 30 stupnja, te iznos struje koja teče je 2 ampera. Dakle, samo da se podsjetimo, imamo nekakvu složenu zatvorenu konturu, po njoj teče struja u smjeru kazaljke na satu i zanima nas po iznosu i smjeru magnetska indukcija u središtu te konture. Hajdemo prvo ono najlakše, smjer te magnetske indukcije. Struja teče ovako, znači samo pravilo desnog vika i dobijemo smjer magnetske indukcije. Znači, prsti u smjer struje, palac pokazuje smjer magnetske indukcije. I magnetska indukcija nam je, u ovom slučaju, u ploču. Time smo odredili njezin smjer. Iznos je ipak nešto teže. Zašto? Znači, kao i kod, recimo, prvog zadatka danas, gdje smo morali shvatiti da naša ova žica koja napaja tramvaje, trebali smo primijetiti da je to model nekakvog beskonačnog dugog vodiča. Tako isto ovdje trebamo primijetiti koje ćemo modele koristiti. Ajmo pogledati od čega se sastoji naša zatvorena kontura. Ovo je onakav ravni pravac, ovo je nekakav ravni pravac. Ti pravci imaju nekakvu svoju dužinu. Istina, ona ovdje nije zadana, ali imamo nekakve vrijednosti ovdje, pa ćemo možda moći to iz toga zaključiti. Dakle, ovo tu su ono što zovemo takozvani vodiči konačne dužine poticajnih struja. Znači, ovo znamo opisati. Sad, ostatak ovog krumpira, koji je ipak ljepše nacrtan na vašem ispitu, bi trebalo biti jasno da su to nekakvi kružni isječci. Ono što mi znamo svako je, mi znamo izračunati magnetsku indukciju baš kružnog zavoja. Ovo su, kod imamo dijelove toga, znači ovaj dio i ovaj dio. Znači možda ćemo morati primijeniti taj model, samo je pitanje kako ćemo ga morati modificirati. Dakle, teoretski, magnetska indukcija u središtu po iznosu, nju bi računali tako da ćemo računati magnetsku indukciju ovih pravaca, B, P,
nazivamo to. I majansku indukciju ovog kruga, to je dijela kruga ili kružnog zava K, znači BK. Ono što bi trebalo biti jasno, znači ovo je tu pravac, on stvara magnetsku indukciju unutra, ovo je tu pravac isto unutra, one su jednake duljine, to bi trebalo biti jasno, pošto su ovi kutevi isti, i ove su duljine jednake. Znači da ćemo zapravo tu računati kao dva puta magnetska indukcija ovog jednog pravca. Pa ajmo prvo taj lakši dio odraditi. Znači, magnetska indukcija samo ovog jednog pravca, generalno računamo na, način, na sljedeći način. Znači, formula vam glasi mi nula i kroz 4 pi d puta kosinus od, u ovom slučaju bi to bilo beta, beta 1 plus kosinus od beta 2. To je formula, ali postavlja se pitanje šta su ove stvari u njoj. Dakle, podsjetimo se. Mi nula jasno, struja jasna, 4 pi dobro, to su nekakve konstante. Imamo d. D nam je bila udaljenost tog pravca od točke u kojoj računamo magnetsku indukciju. Znači, to je ova duljina, ove dužine koja je okomita na naš vodič, a ide u točku S. Znači, to je D. To je nešto što mi ne znamo. I to ćemo trebati izračunati. Kutevi beta 1 i beta 2 ove formule su kutevi pod koji mi, ako se postavimo ovo središte, vidimo naš pravac. To su ovi beta 1 i beta 2. Ja ću sad taj trokut za svaki slučaj nacrtati još jedan put ovdje. Znači, ovo je trokut koji nas zanima u ovom trenutku. Znači, ovo je naš alfa 1. Ovo su naši kutevi beta 1 i beta 2. Ovo je naša duljina d. Ovo su udaljenosti a. Znači, mi znamo ove tu vrijednosti. Ono što nas zanima su ove ostale tri. Ono što bi trebalo biti jasno da se radi o jednakokračnom trokutu. Znači, zaključujemo da su beta 1 i beta 2 iste. I možemo i komentno nazvati beta da pojednostavimo priču. Što znači da možemo sad već promatrati samo ovaj tu trokut. Čemu je jednaka beta? Pošto je ovo visina u jednakokračnom trokutu, to znači da ona raspolavlja ovaj kut od 30 stupnja. Što znači da je ovo tu 15 stupnja, ovo je 90, znači da mi betu zapravo znamo. Ona je jednaka 90 stupnja, minus 15 stupnja, ili ti ga 75 stupnja. To je naša beta. Znači, ovo tu već možemo zapisati kao 2 kosinus od 90 stupnja minus 15 stupnja. Ili kosinus od 75 stupnja, svejedno. Dakle, to smo primijetili dalje. Ono što nam je još problem, što ne znamo koliko je d. Pa, gledajući ovaj trokut, a znamo, ovaj kut znamo, sad znamo i ovaj kut, znači imamo dva kuta jednu stranicu, to je pravo kut trokut, d bez problema možemo izraziti pomoću trigonometrijskih nekakvih jednadžbi. Konkretno, koji god kut izaberete, recimo uzmete ovaj tu, to je 15 stupnja, koji zapravo, koja, koja funkcija povezuje ovaj kut i ove dvije stranice, znači hipotenuzu i ovo bi bila prilažeća kateta. Pa to je kosinus. Dakle, kosinus od 15 stupnja jednako je d kroz a. Znači, naš d je a kosinus od 15 stupnja. Imajući te dvije stvari na umu i bacajući ovu jednadžbu, znači ovo je zapravo ovo, ovaj d možemo ovako napisati. Ovu jednadžbu možemo napisati na sljedeći način. Sad tu možete i ne morate primijetiti jednu stvar, a to je ovaj kosinus od 90 stupnja minus 15 stupnja. To je teoretski sinus od 15 stupnja. Kažem, možete i ne morate, zato što teoretski ovo ste mogli izračunati, ovo ste mogli izračunati i dobili biste istu stvar. Ali ako ovo primijetite, shvatite da imate sinus kroz kosinus, pa je to tangens, pa malo ljepše izgleda formula. Mi nula i kroz 4 pi puta a, 2 puta tangens od 15 stupnja. I ovo je naša rezultirajuća formula za magnetsku indukciju našeg pravca. Ako nisam nešto fulao. A nisam, dobro. 2 i 4 se krati, to nam ostaje dvojka. To je B pravca, možemo izračunati, ali za sad ćemo ostaviti ovako.
Znači, to je formula za magnetsku indukciju pravca u ovom slučaju. Što je sa našom magnetskom indukcijom kruga? Generalno, znači primjenjamo model taj kružnog zavoja i magnetske indukcije u njemu, da je to puni krug. Onda bi računali to na sljedeći način. Kao mi nula i kroz 2a, gdje je a polumjer tog kružnog kruga. Što ovdje zbilje je, to je polumjer ovog kruga. Razlika je ta što mi ovdje nemamo puni krug, već imamo samo jedan njegov dio. E sad, ako malo razmislimo, to su sve točke koje su na jednakoj udaljenosti. Znači da je magnetska indukcija koju stvara recimo struja, to jest ili naboj naši u bilo kojem ovom dijelu kružnog zavoja, jednaka, znači svaki naboj stvara jednaku magnetsku indukciju, ovdje je samo kumulativan efekt. Što znači teoretski ako mi uzmemo pola kruga, da bi magnetska indukcija trebala biti pola. Što je dobro saznanje. Znači samo je pitanje, a koliki dio je nama ostao našeg kruga, i to je zapravo ta konstanta koju mi moramo pomnožiti da, sa ovom formulom da bi mi dobili za koliko nam se smanjila magnetska indukcija s obzirom na slučaj kad imamo puni krug i ovaj tu slučaj. I to treba nekako procijeniti. Pa kako ćemo to procijeniti? Nekako najlakše je, znači obično vam padaju na pamet ideje pomoću kružnog odsječka i tako nešto, ali to toliko nema smisla. Eventualno biste mogli gledati za koliko se smanjio opseg, jer opseg je proporcional. Znači, ako možete začunati ovaj L i ovaj L, to je znači ta dva L-a, a ukupan opseg bi bio znači 2 API, onda biste mogli čak i dobiti nekakav taj omjer, ali puno je jednostavnije i puno bazičnije gleda čisto kut. Zašto? Pa što nam točno fali? Pa fali nam ovih 30 stupnja i fali nam ovih 30 stupnja, a imamo, pa imamo ovaj kut i ovaj kut. Slika očito nije u razmjeru, jer ovo je puno veća, ali nebitno. Znači, koliki dio mi kruga nemamo? Tj. Koliki dio imamo? Da je puni krug, omjer bi bio 360 kroz 360, jel? Toliko stupnja kroz toliko stupnja, ali nije puni krug. Već nam fali alfa 1 plus alfa 2. Znači, to je 30 plus 30, dakle 60 stupnja. Tj. 60. 360 minus 60 kroz 360, to je 300 kroz 360. Ovo je doslovce 5/6. Dakle, s obzirom da mi imamo 5/6 tog kruga, onda je ukupna indukcija zapravo jednaka 5/6 puta indukciji kod imamo puni krug. I to je to. Dakle, naša ukupna magnetska indukcija je jednaka mi nula i, možemo čak izvući ovaj 2a, dobijemo 5/6 plus tangens od 15 stupnja kroz pi. To je bila formula za magnetsku indukciju u centru ovog nekog zatvorenog zavoja. I to se ukupno ispadne. 3.848 mikrotesli. Znači isto nije neka velika magnetska indukcija. I to je rješenje ovog zadatka. Znači, isto koji kod prvog zadatka, velika skica je ključna i ključna da shvatite o kojim modelima se radi tu i koje onda možete primijeniti i na koji način ih eventualno trebate modificirati da bi ih mogli primijeniti. To je to.